Pozdrav ljudi, sretan vam petak svima koji slavite. A to je znači treći live ovaj tjedan. Prošla su bila dosta duga i jako puno povezana sa prodajom, marketingom, društvenim mrežama, internetom, onim s čim se mi u teoriji najviše bavimo. A danas bi se htio obratiti nečemu što nije baš toliko povezano s poslom, ali itekako jest. A broj jedan, mnogi svjetski gurui poznati, stručnjaci i tako dalje imaju to, kako se to zove, 5 AM club ili klub uspješnih ljudi koji se bude u 5 ujutro. A u posljednje vrijeme gledam puno naših kvazi ili gurua ili ljudi stručnjaka i tako dalje koji propagiraju istu stvar. Koji kažu, ono, budimo se u 5 sati ujutro da bi bili uspješni u poslu. Fuck that shit. Dakle, zajebi takvu priču jer je to notorna laž i ja duboko vjerujem i oni koji to propagiraju priče da su samo čuli zato da to sami ne prakticiraju. Iz prostog razloga, meni je to jednaka prevara koliko i ona ko rano rani dvije sreće grabi, gdje su nas kroz proteklih 40-50 godina učili da budemo vrijedni na poslu, radišni, da se dižemo rano, dolazimo na posao na vrijeme i odrađujemo svoje uloge u nekom društvu. S obzirom na to da se mi obraćamo u velikom dijelu samo privatnim poduzetnicima, ovakva priča manje više nema smisla. Ajde, tako i da može imati smisla je neko ko je zaposlen, radi od 8, ima obitelj i možda treba neko vrijeme za sebe da bi promijenio svoju karijeru, da bi promijenio način na koji živi, radi, ovo, ono. I moram vam reći od negdje 2012. 13. da sam i sam upao u jednu takvu zamku, a od svoje valjda 14. 15. godine ustajem od 7 sati jer smo imali prije treninge. I pričam kao čovjek koji 20 godina vjerovao da ko rano rani dvije sreće grabi, da je vjerovao da se moraš ustati prije 7 sati da bi seized day, kažu Amerikanci, odnosno da bi stvarno zgrabio taj dan i sve što ti taj dan omogućava. Međutim, sve je to laž. Ogromna, ogromna laž, posebno ako ste privatni poduzetnik. Primjer 1. Odrasla osoba treba spavati 7-8 sati. 6-7-8 sati minimalno treba spavati. Što znači, ako se ustajete u 5 sati ujutro, morate ići u krevet u 10-11 najkasnije, što je poprilično teško. Druga stvar, privatni poduzetnik određuje sam svoje vrijeme kada će raditi, što znači da ne mora raditi od 8, jel tako? Dakle, može raditi kad hoće. I ja kao privatni poduzetnik sam točno 11 godina, majka moja koja je to radila preko 30 godina, za koju znam da se ustajala u 6 sati dugo, dugo vremena, nismo nešto napravili u to vrijeme kada smo se ustajali u 5-6 ujutro. Ali u posljednjih, recimo, 2-3 godine više, prakticiram jednu drugu varijantu. Ključno je da kao privatni poduzetnik budem efikasan u toku dana. Dakle, da odaberem dijelove dana kada sam najfokusiraniji, kad mi se da najviše radit, i da onda iskoristim te dijelove dana. Mislio sam da sam jutarnji tip i da se mogu dignuti u 6-7 ujutro, da mi to nema problem, međutim, puno više uživam u danu kada spavam do 8-8.30. Sljedeća stvar je, ako se ustanete tako rano, a niste sami u kući, onda ćete vjerojatno i smetati ostalim ukućanima. Dok na drugu stranu, ako ostanete u krevetu sam, sa plišanom lutkom, sa ženom, sa curom, sa djecom, sa kućnim ljubimcima, nemam pojma, ti prvi sat vremena nakon 8-9 će itekako vam pomoći nekako da puno optimističnije i puno motiviranije započnete dan. Sljedeći korak je tuširanje, kava, ne znam kako doručkujete ili ne doručkujete, ali ne brinite. Ako ste privatni poduzetnik, posebno ako prodajete usluge, ako radite od kuće, ako radite na internetu, od 10 sati ujutro do 6 sati popodne ima itekako dovoljno vremena da budete fokusirani, efikasni, da završite sve one stvari koje trebate završiti kako bi sebi ostvarili ono što ste željeli prije nego što ste počeli raditi privatni posao. Ako se budite u 5, planirate svoj dan, posao, učite, šta god da radite, vrlo brzo ćete se osjetiti jako umorno, depresivno i kao da radite za sebe, kao da radite kod sebe,
a ne za sebe. Ne znam šta vi mislite koji gledate ovdje, pozdrav Borise, dugo se nismo ne gledali i vidjeli, ali volio bi da mi napišete komentar šta mislite o tome 5AM Club, da li je istina da ko rano rani dvije sreće grabi i da li je život bolje, o meni jeste, ono, u posljednjih par godina puno bolji i kvalitetniji kad se ono ustajem bez alarma, 8, 8 i po, kad provedem ono u spavačoj sobi još pola sata, 45 minuta, kad se dignem prvo popijem kavu ili čaj, zavisi koje je doba godine, i negdje od desetke krenem sa svojim poslovnim obavezama, završim ih otprilike do 5-6, sa dvije pauze, između toga jedna veća, jedna kraća za ručak, i opet mi ostaje cijelo poslijepodne i cijelo večer za stvari koje želim. Dakle, dan ima 24 sata, puno ima vremena i prostora kad su ljudi budni, kad se možete organizirati. Ne treba vam taj bullshit priča da ono 5AM, success, club ili kako se već zove. Nemojte nasjedati na takve priče, jer to su priče ljudi koji to ne prakticiraju, to sam 100% siguran. Pozdravljam vas sviju puno do sljedećeg live-a i želim vam ugodan vikend.